Pa više od stotinu godina nije palo ovoliko snijega i Zagreb to nije baš dobro podnio. Naime, u glavnom gradu od ranog jutra vlada prometni kolaps koji se tek sada polako počeo smirivati. Ja se trenutno nalazim u Vukovarskoj ulici, jednoj od najprometnijih ulica u gradu Zagrebu, kojom je u proteklih pola sata, koliko se ja ovdje nalazim, prošlo tek tri tramvaja i to tek u posljednjih 15 minuta se stvar počela normalizirati. Do sada su ovom ulicom uglavnom hodale kolone ljudi koji nisu imali drugog izbora nego da se pješice vraćaju u kući s posla. Tako je u cijelom gradu bilo od ranoga jutra, nisu funkcionirale ni tramvaji, ni autobusi. Neki su se žalili i na slabo očišćene ceste. Mi smo na terenu bili od ranog jutra, pa pogledajmo izvještaj. Problemi od ranog jutra, malo iza šest, izravno su se sudarila dva ZET-ova autobusa u naselju Blato. Vjerojatni uzrok je proklizavanje, a 20 putnika završilo je u bolnici. To je bio frontalni sudar i ljudi su popadali, to sve puno stakala, krvi i kroz prozor su vadni. Ljudi padali. Brisak unutra, ljudi po podu, krv. Umjesto na posao, ova je gospođa stigla na traumatologiju. Sve me boli od tih silnog udarca. Natučena sam sva, noga, leđa, glava. Najgore je prošao vozač jednog od autobusa. Ima prijelom lijeve potkoljenice i kasnije će biti podvrgnut operativnom zahvatu. Znači, svi su u stvari van životne opasnosti. Dan u kojem je palo najviše snijega u 117 godina za većinu Zagrepčana počeo je s problemima. Tramvaji su jutro stizali ili prepuni ili nikako. Na vrijeme doputovati na posao javnim prijevozom bilo je gotovo nemoguće. S obzirom da nam je sad upravo jedan otišao puni tramvaj, kao zna kad će doći sljedeći, vjerojatno ćemo zakasniti. Kasnili su na posao, a s posla išli po pruzi pješice. Najgore je stiglo poslije podne. U nekim dijelovima grada tramvajski promet je potpuno obustavljen. Odlično, šetam već pola sata. Po tračnicama, najočišćenije. Ni s autobusima nije bilo bolje, 19 linija je otkazano, 13 skraćeno, ni u preostale se nije moglo pouzdati. Pa od 10 i 10, sad pogledajte koliko je sati, 15 do 12, pa već smo se smrzli tu. Jel vi možete biti zadovoljni kad stojite 2 sata na cesti? Možda i bicikl nije tako loša ideja kad tramvaji ne voze, autobusi kasne, a taksije je nemoguće dobiti. Ne mre se zauzeti, to je stalno i tako da ono. Dobro, uvijek kad je ovako vrijeme je dobro. Snijeg koji nije prestao padati zakomplicirao je posao ralicama. 210 ekipa na terenu su još od jučer. No neki građani ipak nisu zadovoljni kako su obavili posao. Evo čisti snijeg, da mogu kao 100% invalid, da mogu doći na invalidsko mjesto i normalno se parkirati. Iz Zagrebačkog holdinga građane mole za razumijevanje u teškoj situaciji. Moguće je da će doći do proglašenja elementarne nepogode, naravno ukoliko padaline ne prestanu. Ali prema informacijama iz Hidrometeorološkog zavoda, za očekivati da će i narednih dana se nastaviti ovako stanje. Mira nemaju ni vatrogasci koje neprekidno zovu na intervencije. Zagreb, telefoni u centru 112 stalno zvone, građani provjeravaju stanje u prometu, a intervencija je u 24 sata bilo na stotine. Više od 200 intervencija hitne medicinske pomoći. Zatim su bili sigurnosni događaji, a od sigurnosnih događaja najviše je bilo prometnih nesreća. U klinici za traumatologiju u Zagrebu 140 pacijenata, uglavnom s ozljedama nogu. Preskakao sam kod Ivo koji je tamo na Heinzlovoj i Vukovarskoj, ona je hrbat od snijega. I ona mi lijevo malo otišla i... Ozljede i prometni kolaps većini su skrenuli pozornost idiličnih prizora grada. Zagreb pod snijegom od pola metra može se doživjeti jednom u 117 godina. Ovakve idilične prizore gledat ćemo i sutra, jer iako je snijeg sada nakratko prestao padati, prognostičari ga najavljuju već večeras i ponovno sutra. Hvala Mojmir i Pastorčić. Idemo sada do Damire Gregoret koja je u sjedištu Zagrebačkog stožera za obranu od snijega, da tako kažem, na Žitnjaku. Damira, što se ondje događa? Pa evo, kao što se može vidjeti ovdje i tako živo, neprestano 210 ekipa dolaze na Vukovar Solin. Iako snijeg u ovim trenucima ne pada, on se očekuje u toku noći, tako da je situacija i tako alarmantna. Sa nama je gost zagrebački gradonačelnik, gospodin Milan Bandić. Ovdje će se inače za manje od pola sata održati sastanak. Vi ćete također biti na tom sastanku. Idemo konkretno. Hoće li se proglasiti elementarna nepogoda i što će to konkretno značiti za građane? Za sada sigurno mogu jamčiti da nema elementarne nepogode, niti ćemo je proglasiti. Ali mogu samo mojim sugrađanima reći da ja sam prije 15 minuta odlučio preuzeti koordinaciju stožera zimske službe, kako centralne zimske službe, tako i male zimske službe.
preuzimam stvar u svoje ruke, budući da sam najodgovorniji, neću ništa prepustiti slučaju. Je to znači da niste zadovoljni sa radom dosadašnjim? Jesam zadovoljan, ali nisam zadovoljan do kraja. Prema tome može se bolje, a kad ja preuzmem stvar u svoje ruke, bit će to puno bolje. Danas je 186 škola radilo, Brezovica nije radila popodne, znači sve škole rade, nalog je da škole i dalje rade, da se ne može niko odluka donesti bez konsultacije sa gradom i gradonačelnikom. Rade svi domovi zdravlja, radi hitna, rade sve kulturne institucije, rade sve bolnice. Grad normalno funkcionira. Hoće li sutra funkcionirati? Možete li to jamčiti? Hoće, sigurno. Ja sigurno mogu jamčiti i nema spavanja dok se grad ne očisti. Neće noću stisnuti oka niko od mojih suradnika, pa nija. Ali grad će biti čist, budite sigurni. Ali građani se također žale na današnji dan. Nisu zadovoljni, pogotovo što se tiče javnog prijevoza. Čistilo se tri puta, palo je 30 cm snijega danas, 25 po noći, 55 cm ukupno. To jesu obrisi elementarne nepogode, ali mi nećemo proglasiti elementarnu nepogodu. I budući da se najavljuje naredna tri mjeseca još 20 do 30 cm snijega, moramo sve očistiti noćas. Pripremiti se, temperatura nam ide u prilog jer je plus jedan, hvala Bogu da je tako, i noćas ćemo izraditi sve ceste, sve tramvajske pruge, sve prilaze značajnim i neuralgičnim točkama ovoga grada. 10.000 tona soli imamo, 3.000 km, ali bit će sve u redu. Vjerujte mi da ćemo poduzeti sve da grad normalno funkcionira. Dakle, sutra će građani moći ići na posao iz posla bez problema, ali kažem, danas su se žalili upravo na takve situacije. Apsolutno. Danas sam i osobnim primjerom htio polučiti kako trebaju građani čistiti pred svojih vrata, i sam sam sa svojim susjedima i jutros i popodne u 2 sata to činio. Pozivam građane starije da ne izlaze vani, motorizirane da ne idu ljetnim gumama i nepripremljeni također vani, da se koriste javnim prevozom ili tramvajom ili autobusom, pa i taksije ako treba, ali da ne radimo dodatne probleme po gradu. Uvjeravam moje sugrađane da će biti sve u redu. Hvala. Kažem, ja u 19 sati nakon stožera preuzimam i operativno vođenje zimskom službom i ujutro će grad biti puno čistiji. Hvala vam, gospodine Bandić. Hvala i vam.